No, pronašli smo 4 stanovnika Hrvatske Kostajnice koji bi uskoro mogli biti izbrisani s liste nezaposlenih. Nevladina organizacija Rehabilitacijski centar za stres i traumu prijavila se na natječaj Europske unije i time osigurala 4 nova varioca. Željko, Danimir, Daniel i Anđelko. Dolaze iz Hrvatske Kostajnice, nezaposleni su i teško žive. Nakon mnogobrojnih pokušaja dobili su priliku. Postaće varioci. Uglavnom, 95% nakon završenog tečaja pronalazi posao. Valentina, predsjednica nevladine organizacije Rehabilitacijski centar za stres i traumu, godinama se prijavljuje na natječaje Europske unije za pomoć pri zapošljavanju. Surađuje sa siromašnim općinama. Zapravo kaže s onima koji dopuštaju da im se pomogne. Novcem iz europskih fondova za općinu Dvor i Hrvatsku Kostajnicu osigurala je prekvalifikaciju onima koji sa svojom stručnom spremom nisu imali priliku nigdje. Projekt koji je prošao bio je pronaći deficitarno zanimanje. To vam je jedan težak rad prethodio i teško istraživanje tržišta jer smo išli po principu od vrata do svakog poslodavca. Donji Kukuruzari, nedaleko od Kostajnice, jedna je od najsiromašnijih općina u Hrvatskoj. Istodobno je općina s najvećom stopom nataliteta. Danimir Ćosić je otac 3 djece. Jedan od njegovih sinova želi biti vatrogasac. Za vježbe mora u drugu općinu jer u njihovoj gotovo nema ničega, osim zgrade općine i osnovne škole. Na crno sam radio dosta i preživljavali smo, nažalost. Tamo kod nas u Kuruzarima, ne znam, za mlade nema budućnosti. Posljednje 4 godine nije radio nigdje. Za trajanje prekvalifikacije Danimir je dobio nekoliko ponuda. Oko nove godine mogao bi prihvatiti posao u Njemačkoj. U Kostajnici će ostaviti ženu i djecu. Prihvatio bi, kaže, bilo što. Imam 3 djece, 2 školujem. Imamo isto jednu curicu koja nije u škola. Puno potreba, prihodi, ništa. Još uz to sve, nažalost, i kredit imamo. Rehabilitacijski centar za stres i traumu pomaže najprije onima koji se nakon rata nisu uspjeli snaći i osigurati si uvjete za život. Siromaštvo koje je toliko duboko ukorijenjeno u toj županiji moglo se početi negdje iskorijenjivati. Anđelko Mejdanić se doselio iz Bosne za vrijeme rata. Ondje je radio 7 godina, 9 mjeseci i 12 dana. Od kada je u Hrvatskoj prijavljen je na Zavodu za zapošljavanje. Posao bi dobio na 2, pa na 3 mjeseca, pa opet godinama ništa. Bez novaca, nemate primanja, nemate posla, nemate, živite u socijalne skrbi, to je danas teško. Željko i Daniel malo su mlađi, ali jednako zabrinuti za svoju budućnost u Hrvatskoj Kostajnici. Od nečega moraju živjeti. Imam sina, godinu i 8 mjeseci, on je najviše. Možda će biti posla i radi njega za budućnost i svoju i njegovu. Bilo gdje, van, tu, nije bitno. Odlazak trbuhom za kruhom izlazi i za Daniela. Mogu bolje živjeti, to je jedino. Imaju velike planove. Svako se jutro ustaje u 5 da bi vlakom stigli u Zagreb. Nakon završenog tečaja imat će uvjerenje o osposobljenosti za varioca u radnoj knjižici. S time će, nadaju se, biti konkurentni. Osim u velikima poput Željezare Sisak, Brodosplita i 3. maja, zavarivači traže i manje tvrtke. Uz Daniela svi imaju obitelj za koju moraju skrbiti. Ni jednu ponudu ne bi odbili po cijenu odlaska u inozemstvo. Trude se jer imaju priliku. Zahvalni su i svjesni da je velik broj nezaposlenih nije dobio.